Dakle, ovo je sad već redovito održavanje predsjedništva, imat ćemo svaki tjedan sjednice, dogovaramo sve korake znači, za dalje, vezano uz izbore koji su vrlo blizu, tako da je logično da se redovito sastajemo. Imali smo već ranije na prethodnom predsjedništvu donesenu odluku o formiranju radne grupe za izradu izbornog programa, isto tako za izborni stožer, isto tako za promjene statuta. Na ovom predsjedništvu smo već izvijestili na koji način radimo, koji su nam planovi, tako da svi budu upoznati. Riječ je bilo o razmjeni ideja, razmišljanje o tome kako kvalitetno nastupiti i što bude se pripremiti za izbor. Hoće li po programu biti djelosnica vaše kampanje? Hoćete li da predstavite sad u cijelosti? Pa, IFO program je znanstvena istraživačka studija s preporukama za Republiku. A mi radimo svoj program, izborni program koji se temelji na našem gospodarskom programu, a preporuke i studija su jedna šira platforma u kojoj smo krenuli, isto tako kao što smo proučavali detaljno dubinsku analizu koju je radila Europska komisija ili analize Svjetske banke, MMF-a, isto tako i naših instituta. Na temelju toga smo onda napravili svoj gospodarski program koji se sad naravno godinu dana i sad treba izažurirati sa novim mjerama i detaljima koji su važni za gospodarski rast. Od kandidature je odustao za predsjednika HDZ-a Miro Kovač, imate nekakvih informacija, hoće li tu utrku Hasanbegović? Pa evo sad čekamo srijedu, nitko se nije točno izjasnio da baš neće, osim naravno sad osoba koje jesu. Dakle, gospodin Kovač je rekao da neće i sad ćemo još vidjeti da srijede hoće li se eventualno neki kandidat iskristati. Đuranje Abuse u zadnje vrijeme spominje po medijima, je to točno? Pa moguće i to. Svaki član otvoreno je za bilo koga, tako da evo i gospodin Đuranje Abuse svaki će dobro došao. Tko sve skupio potpise za predsjednika? A da se nije izjasnio da neće se kandidirati. Pa ja sad nemam informacije o tome, ne znam koje su sve članovi skupine potpisali. Na tome se ne priča na predsjedništvu, o tome. Gospođo Maletić, danas su došli ovdje pregovarački tim HSP-a dr. Ante Starčević. Gospodin Plenković, jedan od onih koji se zasad izjasnio, je rekao da će se ići sa svjetonazorskim bliskim strankama. Je li ta stranka svjetonazorski bliska HSP-a da ponovno je desnicu koalicije? Mi sad razgovaramo sa svim potencijalnim koalicijskim partnerima, razgovori traju, bitne su naravno svjetonazorska načela, ali isto tako i gospodarska platforma na kojoj inzistiramo. Tako da ćemo vidjeti u ovom sljedećem periodu u kojoj kombinaciji s kojim strankama ćemo ići u koaliciju. Mislite li da bi bilo dobro ići s njima? Pa ne mogu ništa sad unaprijed misliti kad razgovori traju. Znači moramo vidjeti, ja volim uvijek to kažem vrlo, vrlo analitički i egzaktno pristupiti, pa ćemo onda ovisno o tome reći. S HSS-om pretpostavljam i kupeo razgovori. Isto tako. Dakle, je li sve isto vrijedi za sve potencijalne koalicijske partije. Je li izvjesno da će gospodin Plenković biti jedini kandidat i kako vi gledate na to? Je li to dobro za HDZ? Pa prije srijedne ne možemo znati, znači ne bi, mislim da ima dobre strane jedna i druga opcija. Vi znate da sam ja svoju odluku donijela da se neću kandidirati razmišljajući o vremenu. Smatrala sam da je puno bolje posvetiti se odmah parlamentarnim izborima koji predstoje, nego se iscrpljivati na unutar stranačkoj utrci, iako vrlo je kratka, tako da evo, ako neko ima naravno želju i ambiciju, nije nikad loše malo se sučeliti sa idejama kvalitetnim rješenjima. Rekli ste neki dan da mislite da Hasanbegović ipak se neće kandidirati, zašto to mislite? Pa evo, tako sam imala neki dojam, to je bio moj osobni osjećaj, ali vidjet ćemo, ne mora da će biti točno. Biste li voljeli da se kandidirate? Pa ja bi otvorena sam, znači, za to u potpunosti, ovo što sam odgovorila. Dakle, obe opcije, ima li više kandidata ili samo jednog, imaju u ovim uvjetima kad su vrlo skraćeni rokovi, tu se raje nisela, tako da sad ja vidjet ću. Gospodin Kovač rekao je da se neće kandidirati zato što bi to dovelo do polarizacije stranke. Zašto bi uopće njegova ili bilo čija kandidatura, ako ih je više, polarizirao stranku? Pa ja isto mislim da tu nema polarizacije, da je važno da se međusobno natječemo kvalitetnim idejama, znanjima, izvrsnošću i da naši članovi, ako ima više kandidata, onda baš na tim osnovama imaju privilegiju birati ono koje ne. Rekli ste da je na predsjedništvu bilo riječi o izmjenama statuta, jeste li danas ovdje neki konkretni zaključak, šta će te izmjene značiti?
Pa, dakle, samo smo prezentirali smjer u kojem idemo. Ono što smo govorili još na početku, želimo demokratizirati procese. U HDZ-u želimo, dakle, da što više ovo načelo jedan član, jedan glas bude primijenjeno što šire, ali naravno detalje o tome će radna skupina koja na tome radi, onda svakako ne znam. Ali osnažiti i stranačka tijela, s druge strane, manje ovlasti novi predsjednik. Pa ne baš tako, znači osnaživanje stranačkih tijela znači upravo jačanje tog demokratskog procesa donošenja odluka od ozdo prema gore, ali uvijek predsjednik ima svoju ulogu, međutim ono na čemu insistiramo i što želimo je da je jedno zajedništvo, dakle da je riječ o timu, predsjednik je nešto jednakiji među jednakima i da jednostavno na taj način onda funkcioniramo u timskom zajedničkom okruženju. Ok, hvala lijepa.